Uh, zdravo. Moje ime je Nedim Šabić i nakon 20 godina bavljenjem SEO-om, to jest optimizacijom za pretraživače, Odlučio sam se e, pred godine da organizujem SEO školu i to potpuno besplatno na YouTube. Snimci tog SEO školovanja koje obuhvata gradivo Junior SEO možete pronaći potpuno besplatno na YouTube i ostaće naravno do daljnjeg tako. Koliko pogledate tih 24 časa koji zapravo obuhvata i 5 časova pitanja i odgovora koje možete preskočiti, a ne morate, možete se prijaviti na polaganje za certificiranog Junior SEO specijalistu ili ako ste na neki drugi način stekli to znanje koje je obrađeno u tom gradiju. Sljedeće polaganje toga, a to je razlog zbog čega pravim ovaj video, jeste 22. januara. Počinjemo 17. januara, dakle sa pripremama za taj ispit, a 22. januara će se održati taj ispit. Vi se možete prijaviti koliko želite da učestvujete u tom ispitu sve do 21. januara, dakle dan pred polaganje ispita. Kada položite taj ispit, to jest ukoliko položite taj ispit, što nije vrlo jednostavno, a održat će se u obliku izrade SEO audita za stvarnog klijenta, vi ćete, pored toga što ćete dobiti papir, certifikat na kojem se potvrđuje to što ste zapravo vi zaslužili, a to jeste da ste certificirani Junior SEO specijalista, bit ćete izlistani na SEO.ba, na istoj listi gdje su vaši kontakt podaci i koje koriste neki drugi da bi vas kontaktirali i angažirali. Za istu svrhu služi Facebook grupa u kojoj objavljen SEO poslove koje na koje se možete prijaviti ukoliko želite. E, pred uslova za učešće zapravo nema. Niko neće provjeriti jeste vi pregledali video se kako ste stekle znanje i, mo, i ukoliko ste učestvali nekad u prošlosti na tom vrstu ispite, ispita, to jest junior SEO ispitu, možete ponovo polagati, niko vam naravno to ne brani Ukoliko niste već položili, to jest nalazite među malim broj ljudi koji su položili. Do sada smo imali u prosjeku preko stotinu prijava i ukupno, dakle, nakon dva održana ciklusa imamo nešto više od 20 onih koji su položili ovaj mjesec januar 2022. godine će se održati dakle treći ciklus a ako vam ne odgovara iz nekog razloga taj datum možete i sredinom aprila se prijaviti na četvrti ciklus ne bih savjetovao da čekate bolje je da a ukoliko želite isprobati, vidite to. Posebna nagrada za one koji polože ove godine jeste da će dobiti Junior SEO predložak za SEO audite, to je template koji možete koristiti za izradu SEO audita u lične svrhe koji će vam i olakšati posao i ubrzati izradu tog SEO audita. To bi bilo ukratko, a uh, sve detaljnije možete saznati na linku u opisu videa, uh, kada će se šta tačno držati, u koliko sati i tako dalje, i kada se odlučite da želite da učestvujete u ovom trećem ciklusu Junior SEO ispita, jel, certificiranja, to možete uraditi klikom na link na Patreon, to je Patreon, gdje uh, registrujete se i možete onda pristupiti zatvorenoj platformi na kojoj će se zapravo održavati ključni časovi, ključni aspekti ovog cijelog ciklusa. To bi bilo to za sada. Ukoliko želite saznati više o SEO školi, imate i link u planu i programu SEO škole ove godine i Nadam se da se vidimo s druge strane. Ako imate pitanja ili neki komentar, slobodno ostavite u komentarima ispod videa ili koristite kontakt formular na seo.ba. Vidimo se s druge strane. Ćao, čao!